Odjeljenje pedijatrije u općoj bolnici Primarius dr. Abdullah Nakaš počelo je sa radom početkom oktobra 2019. godine i za kratko vrijeme steklo povjerenje pacijenata, a čine ga odsjek za prijem i dnevnu bolnicu, odsjek za opću pedijatriju i odsjek za neonatologiju. Odjeljenje pedijatrije opće bolnice otvoreno je 2. oktobra 2019. godine. To je bio jedan historijski moment koji mogu reći da je bio ne samo za bolnicu, nego za čitavu našu državu, jer otvoriti novi odjel predstavlja veliki izazov. Danas je skoro 5 mjeseci, više od 5 mjeseci od otvaranja odjeljenja. Da vas podsjetim javnost, odjeljenje pedijatrije ima znači 3 odsjeka. Ima odsjek za prijem i dnevnu bolnicu, ima odsjek za neonatologiju i ima odsjek za opću pedijatriju. Od uposlenih ima 9 pedijatara, ima 16 pedijatrijskih sestara i mi smo odjel koji funkcioniše u principu isto kao i svi odjeli u našoj bolnici, znači odjel sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite. I ono pitanje koje su imali svi u javnosti, koje su nam postavljali, da kažem, putem medija, jeste kako to mi radimo. Pa evo, ja bih da iskoristim priliku da kažem da mi prvo radimo svaki radni dan, pošto je bilo pitanje da li mi radimo samo u urgentnim danima. Ne, mi radimo svaki radni dan, radno vrijeme u bolnici od 7.30 do 14.30, a u urgentnim danima radimo znači 24 sata, ponedjeljkom, petkom, kao čitava bolnica. U ovom periodu za 5 mjeseci kapacitet popunjenosti je 60-70%. Najveći broj djece je priman kroz dnevnu bolnicu. Pa evo da iskoristim da objasnim, znači posljednjih 20 godina moderne pedijatrije su pokazale da su prijem i kratke hospitalizacije djece kroz dnevnu bolnicu ono što se pokazalo najbolje i za djecu i za roditelje. Pa evo i za naš odjel se pokazao odsjek za prijem za dnevnu bolnicu najbolji. Znači, kako to izgleda? U urgentnim danima, znači, djece se upućuju iz primarne zdravstvene zaštite ili, znači, drugim danima, a osim toga dolaze i upućeni i od strane hitne medicinske pomoći. Naravno, teža djeca dolaze u pratnji. Znači, nakon prijema u dnevnu bolnicu, odnosno prvo prijema u prijemnu ambulantu, djeca se primaju u ovisnosti o težini bolesti u dnevnu bolnicu ili na odsjek opće pedijatrije. Što se tiče usluga koje nudimo, znači to su sve usluge pedijatrijskog nivoa sekundarne zdravstvene zaštite, pa vjerovatno pitanje koje slijedi, šta to mi sve opskrbljujemo i koja nam djeca dolaze. Mi smo nekako se otvorili u to vrijeme respiratornih infekcija koje kreću sa septembrom i oktobrom, pa su takvi prvi bili pacijenti, jel tako, to su bili najčešće bronhitisi, bronhiolitisi, bronhopneumonije, gastroenterokolitisi, laringitisi, tako da sve redom ne nabrajam. Nekakve prve reakcije, pošto imamo anketne upitnike koje dajemo svim roditeljima, majkama, pratiteljima i starateljima, su stvarno onako nam bile podrška da nastavimo dalje tako da radimo. Oni su stvarno oduševljeni i prijemom i uposlenicima i ambijentalnim okruženjem. Tako da evo, svaki dan, da kažem, sve bolji i bolji. Doktorce Šlaku, pomenuli ste i odjeljenje neonatologije. Na koji način funkcioniše to odjeljenje i koje su specifičnosti istog? Pa u principu, do otvaranja odjeljenja pedijatrije, neonatologija je postojala u skopu odsjeka za akušerstvo i neonatologiju, ono mi kažemo u porodilište. Tako da taj dio novorođenčadi koji se rodi, to je znači ti 20 kreveta, pripada sad odjeljenju pedijatrije. Znači, mi se brinemo i prihvatamo novorođenče na porodu. Svu fiziologiju, znači zdravu novorođenčad, one ostaju u porodilištu i brinu sa njima pedijatriju, pedijatrijske sestru. A ona bolesna, znači patologija, znači djeca koja nam zahtijevaju da li tretman, će biti prebačena ovdje. Znači, imamo tu posebno neobox gdje se takva djeca prate i opskrbljuju. Kada govorimo o tom trećem odjelu, što nam možete reći o njemu? Mi znači imamo taj odsjek za opću pedijatriju, to vam je znači sve ona djeca koja zbog svog razvoja bolesti ne mogu u toj 24-satnom prijemu u dnevnoj bolnici dovoljno da budu izliječene, da kažem, one se prebacuju na taj odsjek opće pedijatrije gdje je pružamo usluge kao većina pedijatrija općih bolnica, znači laboratorijsko dijagnostički obrađena djeca, sve terapeutski pristup savremenoj modernoj pedijatriji. Imamo najnoviju opremu zahvaljujući vladi kantona Sarajevo, koja vam opet ću se zahvaliti, dala novac. Mi znači imamo najmoderniju pedijatrijsku opremu koja trenutno postoji.
Malo prije ste spomenuli taj ugodan ambijent. Znamo da je pedijatrija opće bolnice oslikana predivnim slikama, što nekako daje toplinu i postižete da se djeca osjećaju što toplije i ugodnije ovdje, ali tako? Pa znate kako, sve studije posljednjih 20 godina su pokazale da mi, osim što moramo da liječimo djecu, da moramo da ih posmatramo jedan drugačiji način od odraslih osoba. To znači da to ambijentalno okruženje u kojem dolazi dijete mora biti potpuno drugačije od onoga gdje borave odrasli pacijenti, pa smo se potrudili, znači, da te boje budu drugačije, da mi nosimo šarene uniforme jer djeca se jako boje bijelih mantila, da pokušamo da omogućimo nekakve uslove, znači da djeci imaju igraonicu kada su dovoljno stabilna, da mogu da idu u igraonicu da se igraju. I ono što možda treba da napomenem, a to je da na nekim pedijatrima se ne praktikuje 24-satni boravak majke zajedno sa djetetom. Naše odjeljenje funkcioniše tako da svakoj majci, znači mi primamo djecu od 0 do 18 godina, znači majka ko želi ima potrebu da bude sa djetetom koji ima 15-16 godina, može biti u njegovoj pratnji. A specifičnost odjela pedijatrije opće bolnice, što ujedno predstavlja i primjer dobre prakse, jeste da je očevima dozvoljeno da budu uz svoje mališane koji se nalazi na liječenju u ovoj zdravstvenoj ustanovi.